Prema nekim analizama, u Hrvatskoj ove godine prodano gotovo 30% manje nekretnina nego u prva tri mjeseca prošle godine. Jesu li razlozi takvog usporavanja tržišta, prevelike cijene ili loša kupovna moć građana? Stručnjaci kažu i jedno i drugo. Vlada pak krivi bogate strance i najavljuje nacionalnu stambenu strategiju. Jesu li cijene nekretnina u Hrvatskoj napokon dosegnule plafon? Trendovi na tržištu ukazuju da nas čekaju promjene. U prvom kvartalu ove godine u glavnom gradu prodano je 659 nekretnina manje nego u istom razdoblju lani. U gradu Zagrebu trenutno u ovom prvom kvartalu, kada ga usporedimo sa prošlim prvim kvartalom, imamo 28% pada. Ono još drastičnije je kompletna Hrvatska, gdje imamo oko 40% pada. Čak u ovoj cijeloj situaciji gdje se jako puno govori o Osijeku i Slavoniji, gdje nam je svima drago da je Osijek malo krenuo ka napred, evo vidimo da je i Osijeku je pao broj transakcija na nekakvih 18%. U Hrvatskoj je u prva tri mjeseca ove godine zaključeno 1711 transakcija, što je 28% manje nego u istom razdoblju prošle godine, a čak 36,4% manje nego 2021. kada su prodane 2692 nekretnine. Dakle, Hrvati sve manje kupuju stanove. Građane to ne čudi. Pa nema se dovoljno para, to je kristalno jasno. Zato što je cijena kvadratnog metra otišla u beskraj. Sramota je, jednostavno je sramota, da po, što osobno znam, 25.000 eura je bio kvadratni metar u Dubrovniku. 25.000 eura kvadratni metar stana u Dubrovniku. Pa ne čudi, s obzirom na inflaciju i cjelokupnu situaciju u zemlji. Mislite li da su cijene stanova previsoke? Mislim, svakako. Tržište se nakrcalo sa novim stanovima i tako, i normalno je kupovna moć takva kakva je. Prema tome, stanovi se grade brutalno. Uvid u statistiku prema vrijednosti nekretnina pokazuje da je najviše pala prodaja stanova vrijednosti od 2000 do 4000 eura po metru četvornom. No broj prodanih najskupljih stanova se povećao. Raste i broj nekretnina kupljenih gotovinom, a pada broj stanova kupljenih kreditima. Ministar kaže, krivi su bogati stranci. Veliki broj nekretnina su u Hrvatskoj kupili stranci, koji su na taj način s većom potražnjom onda podigli cijenu nekretnina. Što je veliki dio nekretnina u Hrvatskoj bio plaćan u gotovini, dakle to su pravilno stranci koji su isplaćivali u gotovini te nekretnine, a s treće strane, što je doista došlo do povećanja cijena radova, usluga i roba na građevinskom tržištu. Država priprema odgovor. Nacionalni plan stambene politike, koji će predstaviti ovog ljeta, jer su napokon dobili sve potrebne podatke Zavoda za statistiku. Taj koncept nije mogao biti do kraja dovršen dok nismo dobili podatke koje sada analiziramo, provodimo i koji čine podlogu za naš nacionalni plan stambene politike kojega ćemo, evo to vam želim reći, predstaviti prije ljeta, odnosno prije 5. kolovoza, prije nego što obilježimo Oluju, kada uzmemo na dva tjedna odmora na kojemu kada vlada ne radi. Država može pomoći, no stabilizacija tržišta ovisit će najviše o onima koji prodaju, kaže Brkan. Nama ono što sad trenutno treba na tržištu je prodavatelj koji ima malo više razumijevanja i koji ne ide u prodaju špekulativno, što znači da će se ta razlika među tražene i realizirane cijene smanjiti. Ja sam radio jednu analizu i prošle godine gdje smo došli do zaključka da je u Zagrebu razlika među tražene i realizirane cijene oko 22%. Interesantno, danas sam baš malo razgovarao s kolegama, ljudi pretežito korigiraju cijene nekakvih 15%. I fali im još tih možda 5% ne bi li došli do stvarne realizacije stana. A dok se to ne dogodi, prosječni Hrvati su, za razliku od bogatih sunarodnjaka i bogatih stranaca, osuđeni na najam. Ilija Radić, N1 Zagreb. Ova tema sigurno izaziva puno pažnje. Naravno da je puno zainteresiranih i kada je riječ o kupnji stanova, ali i prodaj. Zato o budućnosti, o događajima na tržištu i cijenama razgovaramo sa Lanom Mihaljinac, vlasnicom agencije Zagreb Vesti, članicom Udruženja poslovanja nekretninama Hrvatske gospodarske komore. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Prije svega, događa li se nešto dramatično kada je riječ o tom padu koji je gotovo na svim naslovnicama, jer je
nakon toga ogromnog rasta i ponude i cijena sada zabilježen pad prodaje nekretnina. Da, svakako smo vidjeli već krajem prošle godine iz više razloga koje ću objasniti. Početkom ove pad broja transakcija, to postoci se razlikuju ovisno o vrsti nekretnina i području i to je vrlo tipično za hrvatsko tržište nekretnina kada se mijenja ciklus, a mi smo ušli u novi ciklus već sredinom, ali svakako krajem prošle godine, onda u Hrvatskoj prvo pada broj transakcija. Ne vidimo nikakve dramatične promjene i osnovni razlog tomu je što mi jednostavno na tržištu nemamo dovoljan broj nekretnina. Evo i u vašem prilogu i mi to vidimo u svakodnevnom poslovanju. Sve te brojke i primarno o broju transakcija su vrlo niske. Vi ako usporedite broj transakcija na tržištu danas, to jest recimo prošle godine kad je ono bilo vrlo aktivno i 10 godina unatrag, vi ćete vidjeti da su te brojke poprilično slične. Znači, govorimo o ukupnom vrlo malom broju i transakcija i aktivnosti na tržištu. To je jednostavno zato što nemamo dovoljno ponude niti u jednom segmentu. E sad, predrasuda je očito da se puno gradi. Često smo razgovarali o toj temi. Što je najveći problem na tržištu nekretnina? Da, čini nam se da se posvuda gradi i svakako se gradilo, na primjer, više prošle godine nego 2020. Ali vi kad pogledate konkretne brojke, i to uvijek pratimo u Udruženju poslovanja nekretninama, broj izdanih građevinskih dozvola, znači i prošle godine je on bio čak i 25% manji nego što je bio na vrhuncu tržišta sredinom 2000-ih, a da ne pričamo broju izgrađenih stanova u 80-ima, na primjer. Znači, mi jednostavno ne gradimo dovoljno. I dok se to ne promijeni, mislimo da neće doći do nekakvih velikih promjena. Moralo bi se na tržište početi puštati i to može biti to bi svakako trebalo biti i u socijalnom segmentu i u priuštivom. Moramo raditi razliku između socijalnog stanovanja i priuštivog, ali i u realnom sektoru mi ćemo morati početi proizvoditi više stambenih nekretnina. Što se tiče segmenta rabljenih stanova, svakako u zadnjih par godina kada su rasle prosječne cijene i kada se malo više gradilo novogradnje po vrlo visokim cijenama, onda su prodavatelji rabljenih primarno stambenih nekretnina podignuli svoje očekivanja. Mnogi od njih su prodavali samo zato što su očekivali nekakvu visoku cijenu. Oni koji zaista žele prodati će vjerojatno morati revidirati svoje očekivanja, jer vidimo po broju transakcija koje su pale prošle godine i početkom ove da se nerealno precijenjene, rabljene stambene nekretnine više ne prodaju kao što je to bilo 2023. i 2022. Tad je postojalo puno razloga, što makroekonomskih, što fiskalnih, što nama specifičnih na tržištu, koji su gurali kupce da kupuju i precijenjene nekretnine. Toga više nema. Konkretno uvođenje eura, rast inflacije, prvo vrlo niske kamatne stope i onda njihov porast su gurnuli ljude da kupuju nekretnine. Postojao je i takozvani APN koji je bio na mnogo načina u stvari promašena mjera, ali je gurao ljude u kupnju precijenjenih nekretnina. Toga više ničega nema i sad smo ostali u situaciji gdje smo država koja je iznimno fokusirana na turizam. Tu također postoji puno problema i turizam kao naša glavna ekonomska grana izaziva sada i manjak ponude i sad već i demografske probleme, jer jednostavno više nemate što niti kupiti niti unajmiti na mnogim segmentima tržišta u Hrvatskoj i taj manjak ponude je glavni i osnovan problem. E sad, zanimljivo, ministar Bačić ne spominje gotovo ni jedan od ovih razloga, ali tvrdi da je jedan od razloga onog što se događalo na tržištu nekretnina
zapravo broj stranaca koji kupuju i to kupuju gotovinom? Koliko to zaista utječe na tržište u Hrvatskoj? Pa, svakako utječe. Znači, broj stranaca koji je kupio nekretninu na razini Hrvatske prošle godine čak bio skoro 40%, a u gradovima na moru je to negdje čak i 80-90%. To je razumljivo. Hrvatska je atraktivna destinacija za takozvani second home, ali ono što više utječe na povećani broj kupnji od stranih državljana je činjenica da vi možete kroz turistički najam uprihodovati puno, a vrlo ste nisko oporezovani. Mi smo naravno članica Europske unije i ne možemo uvoditi restrikcije na kupnju od stranih državljana. I trebale bi postojati ne mjere koje bi to na neki način zabranjivale, ali dok ne maknemo fokus sa turizma, stranci će nastaviti kupovati u Hrvatskoj iz ovih razloga koje sam spomenula. I to ne možemo zabraniti. Oni su u mogućnosti kupiti. Stranci su često platežno sposobniji nego naše lokalno stanovništvo i, kažem, ne kupuju više samo za odmor, nego kupuju i za poslovanje s tim nekretninama, ali ponovno, dok se ne promijeni situacija da je to tako lukrativno imati nekretninu za turistički najam, to će se vjerojatno i nastaviti, s time da vidimo i pad broja transakcija sa naših glavnih emitivnih tržišta. To su uvijek Slovenija, Njemačka i Austrija, i zbog ekonomske krize u Njemačkoj vidimo manji broj kupnji od njemačkih državljana po moru prošle godine. E sad, najavljuje se i taj novi nacionalni stambeni program vlade ili stambena politika. Ono što je naravno ključ svega je pitanje poreza na nekretnine. Zašto je Hrvatska toliko dugo u tom svojevrsnom pad poziciji oko odluke o cijeni ili o uvođenju poreza na nekretnine? Što bi to značilo za tržište nekretnina? Pa kao prvo, u Udruženju poslovanja nekretninama i kao akteri na tržištu Agencije za nekretnine, mi svakako pozdravljamo bilo kakvu stambenu strategiju. Ono što se nadamo da će ona zaista biti dobro promišljena, ona nam je prijeko potrebna i ona mora uključivati razno razne analize demografskih podataka, ekonomskih, i ona svakako, i to je već najavljivano, će uzimati u obzir i poreznu politiku. Ona će postaviti nekakve ciljeve, sad kakva će biti primjena svega toga, to ćemo vidjeti. Što se tiče poreza na nekretnine, on je pogotovo u Hrvatskoj, gdje imamo vrlo visok postotak vlasništva nekretnina, vrlo kontroverzna tema. Ako se sjećate, mi smo ga uveli pa ponovno povukli. I to je vrlo kompleksna tema o kojoj se ne smije površno razgovarati. Tek za uvođenje poreza na nekretnine su potrebne mnoge analize. Jedan od prvih problema u Hrvatskoj je što mi nemamo dovoljno podataka za takozvanu masovnu procjenu nekretnina. Sustavi koji postoje da bi se nekretnine procjenjivali jednostavno ne uzimaju u obzir dovoljno karakteristika pojedinih nekretnina da bi se one mogle kvalitetno procijeniti. Bilo kakav porez na nekretnine mora biti prilagođen lokalnoj situaciji. Kod nas mnogi ljudi, kao što smo spomenuli, žive od najma nekretnina. Znači, kad bi se i uvodio, morao bi biti progresivan i morao bi svakako biti izbalansiran sa promjenom porezne politike u drugim segmentima, znači oporezivanja prihoda, rada i drugih kategorija. Znači, uvođenje poreza na nekretnine je svakako vrlo kompleksna tema i o njoj se mora jako puno promišljati prije nego što se on eventualno uvede. Što je sa uvijek isto tako naglašavanom činjenicom da s jedne strane postoji nedostatak stanova, a da s druge strane imamo jako puno praznih, neiskorištenih stanova, poslovnih prostora? Što je zapravo razlog tom broju i postoji li bilo kakav ozbiljan plan, ideja, stambena politika kako revitalizirati ili staviti u funkciju takve prazne stanove i prostore?
Pa u Hrvatskoj imamo vrlo tradicionalan pristup ulaganju i on je primarno kroz kupnju nekretnina. Dugoročno je to svakako jedan od dobrih modela investiranja, jer znamo da u nekakvim dugim periodima nekretnine uglavnom uvijek dobivaju na vrijednosti uz neke manje promjene u kratkoročnim ili srednjoročnim razdobljima. U Hrvatskoj također, kao što smo već spomenuli, je visok postotak ulaganja od stranaca i zbog velikog fokusa na turizam, mnoge nekretnine u određenim periodima godine kad nema turističke aktivnosti ostaju prazne. Spominje se recimo i u stambenoj strategiji neki način na koji će se te nekretnine, da tako kažem, aktivirati, ali to je jedan puno kompleksni problem kako u stvari maknuti fokus investicija u nekretnine, kako motivirati građane da te nekretnine stavljaju na tržište ili za najam ili za prodaju, i nije jednostavno o tome razgovarati. Naravno da je pitanje budućnosti i pitanje cijena. Kakvim vidite zapravo trend cijena nekretnina, prije svega u Zagrebu koje je najveće tržište? Pa ne vidimo nikakve velike promjene u prosječnim cijenama, niti krajem prošle godine, niti početkom ove. Vidjeli smo pad broja transakcija, kao što sam rekla, to je vrlo tipično. Znači li to i stagnacija i pad cijena na tržištu? Pa može se reći da je došlo do stagnacije, to jest do pada stope rasta cijena, iako još uvijek i prošle godine je bilo nekakvog porasta i u traženima i u realiziranima. Svakako u segmentu rabljenih, primarno stambenih nekretnina su ponegdje na nekim područjima tražene cijene previsoke i vidimo da gdje je to nerealno, da više ne dolazi do realizacija. Znači, tu bi trebalo doći do nekakvih promjena. Ali priča o cijenama, kolike su, hoće li pasti, hoće li rasti, je puno manje relevantna od toga da moramo početi razmišljati dugoročno i kako će hrvatsko tržište dobiti veću ponudu. U svim segmentima, već sam spomenula, socijalnom, priuštivom, ali i tržišnom, jer ne mogu svi kupovati nekretnine po iznadprosječnim cijenama, a potražnje svakako postoji. Naravno da je jedno od pitanja i nacionalna strategija, i postoji li uopće ideja kako zapravo rješavati ključno pitanje za prije svega mlade obitelji, to je kako doći do prve nekretnine. Pa stambena strategija će svakako to obuhvaćati. Ne mogu je nikako još komentirati, bilo bi neodgovorno, jer moramo vidjeti u stvari što će biti njene glavne smjernice i kako vlada planira početi rješavati problem nepriuštivosti stanovanja. U mnogim državama na svijetu je to također problem, čak i u onima u kojima stambena strategija postoji već desetljećima. Svugdje je jednostavno nedovoljno ponude u odnosu na potražnju. Postoje mnogi modeli i u socijalnoj kategoriji, u priuštivoj, ali i tržišnoj, kojima se puštaju na tržište nekretnine. I to je ono glavno o čemu bismo u Hrvatskoj trebali početi razmišljati i promišljati. Ja se nadam da će i stambena strategija uzeti u obzir sve te modele koji postoje. Zanimljivo, u jednoj od ovih komparativnih analiza najveći pad, ako ga se tu može registrirati, je pad u cjenovnom razredu od 2 do 4 tisuća eura, ali je zanimljivo, postoji rast prodaje onih najskupljih stanova čije cijene i dalje rastu. Kako to komentirate? Znači, analize o kojima se priča zadnjih par dana treba uzimati malo sa rezervom, zato što one nisu nužno znanstveno potpuno opravdane, niti statistički možda pravilno izvedene, tako da govorimo o nekakvim možda čak i statističkim pogreškama. Kad govorimo o ovom hiperluksuznom segmentu stambenih nekretnina, onda je broj transakcija toliko mali
kažem da predstavlja statističku pogrešku. Ali ako govorimo o trendovima, onda da, u segmentu nekakvih prosječnih cijena vidimo pad transakcija. To je zato što se jednostavno potrošio fond kupaca koji mogu ili jednostavno žele kupovati nerealno procijenjene nekretnine. Par faktora koje sam također već spomenula, znači APN, uvođenje eura, inflacija koja je prvo stimulirala kupnju, niske kamatne stope koje su godinama utjecale na veći interes i veći broj kupoprodaja, toga više nema. I tržište se, da tako kažem, smirilo. Da bi u tom segmentu nekakvih prosječnih, primarno rabljenih stambenih nekretnina nastavilo biti aktivnosti, mnogi vlasnici bi trebali revidirati svoja očekivanja ako žele prodati. Naravno da je cijena jedan od ključnih faktora u načinu na koji se razmišlja o budućnosti i kupnje stanova. Je li zaista moguće da stan ili da četvrni metar stana košta 25.000 eura, kao što smo čuli? Izgleda li to zaista realno ili potpuno izvan svakog normalnog tržišnog okvira? Pa jedan od problema je što mediji jako vole isticati takve primjere. Oni predstavljaju statističku pogrešku. Pričalo se unazad par godina i o iznimno visokim cijenama novogradnje. Ponovno, to je nevjerojatno mali broj stambenih nekretnina i to predstavlja čak i u tom segmentu uglavnom tražene cijene. Znači, pričati o takvim cijenama u stvari je neproduktivno, niti odražava pravu situaciju na tržištu. Prosječne cijene su puno niže od onih o kojima se jako puno voli pričati i izvještavati u medijima, ali čak i te prosječne cijene za određeni broj građana postaju nedostižne. Međutim, vratit ću se na početak. Vi kada pogledate koliki broj nekretnina se u Hrvatskoj proda, to su iznimno male brojke. Tako da o svim tim trendovima je u stvari nezahvalno razgovarati, jer nama treba ukupno veće tržište, treba nam više ponude da bismo zaista počeli rješavati primarno nekakve probleme sa kojima smo suočeni i da bismo mogli ući u srž problema. I za kraj, obnova je jedno od ključnih pitanja o kojima se uvijek razgovara. Ogroman dio građevinske industrije je sada zapravo angažiran u procesima obnove, prije svega ove obnove koja je vezana uz državne institucije, bolnice. Što sa svom tom operativom? Hoće li i kad završi taj proces obnove zapravo taj dio biti preliven u primjerice gradnju novih stanova ili u obnovu postojećih stanova, rabljenih stanova? Dakle, što se dugoročnije može očekivati nakon ovog procesa obnove koji traje? Pa situacija u građevinskom segmentu svakako pridonosi generalnom problemu nepriuštivosti. Mi nakon zadnje velike krize 2008-2009. mi godinama nismo ništa gradili, nestalo nam je radne snage. Kad se tržište počelo oporavljati, jednostavno nije bilo dovoljno radnika. Imali smo u međuvremenu COVID koji je zbog poremećenih lanaca dobave podignuo bio cijene građevinskog materijala i da, imali smo u Hrvatskoj potres na kojem je sad angažiran velik broj radnika. Mi za taj segment uvozimo radnu snagu, što nam je nužno potrebno, ali da, svakako je i dodatan problem taj što mnogi građevinski poduzetnici sada rade na obnovi i nemaju jednostavno niti dovoljno vremena, niti dovoljno sredstava promišljati o gradnji nekih drugih vrsta nekretnina. Hvala vam na ovoj analizi. Naravno, pratit ćemo sve detalje na tržištu nekretnina, važan segment za život i rad u Hrvatskoj. Za sada hvala vam, bila je ovo Lana Mihaljinac. Hvala na pozivu.